Je li država u trenutku kada je zbog povećanih životnih troškova bilo ljudima neizdrživo sklapati mjesec za mjesecom, je li bilo potrebno podignuti plaće? Da. Ali ovo što je kolega Troskot rekao, ono što nije bilo normalno, nije bio način na koji su ljudi bili dovedeni u tu situaciju. Vi onda vatrogasno trebate djelovati. Ali onda će vas to zakočiti još više poslije, jer niste riješili uzrok. Ja ću vas podsjetiti. Zadaća Hrvatske narodne banke. Ma samo dvije. A jedna od te dvije je kontrolirati cijenu proizvoda. Sjetite se samo vremena u trenutku prije nego će se uvesti euro. Kad ih je upravo kolega Troskot i drugi članovi Mosta upozoravali na ono što se već tada događa na terenu, na inflaciju koja slijedi i da je povezana sa uvođenjem eura, nama su govorili da bulaznimo. Dvije godine nakon toga, vi sami znate koliko su cijene skočile. To je nešto što je država dopustila, gdje je zatvorila oči, gdje su oni navodno izlazili pred medije i govorili, eto, mi ne znamo šta se događa, nama je žao. Vama je žao. Pa vi možete žaliti i moliti se na predviđenim mjestima. Na mjestu gdje ste vi trebate djelovati. Imate sukno i škare u svojim rukama. Oni su mogli zaustaviti rast cijena. Oni su mogli zaustaviti mešetarenje. Oni su mogli pronaći takve neodgovorne i zaustaviti divljanje cijena. Oni to nisu napravili. Njima je to u konačnici odgovaralo. To je punilo njihov državni proračun i njihovu blagajnu. Dovelo ljude u financijski škripac. I danas, bez obzira na povećanje njihovih plaća u javnome sektoru, ljudi žive lošije nego što su živjeli prije 3-4 godine. I tu je problem. Država vječno kasni i ono što napravi, ne napravi dovoljno dobro. A onda nam se dogodi, ovo što je rekao kolega Troskot, prošle godine su se hvalili na polugodištu da su završili sa pola milijarde eura u plusu, danas smo završili sa 1,2 milijarde eura u minusu, apsolutni dug države se povećao za 1,2 milijarde eura, stavimo mi sa strane omjer. Omjer, odnosno udio duga nominalno pada zato što jadni građani uplaćuju više kroz nametnute poreze i divljanje cijena. Pa se oni hvale s tim. Zapravo nama apsolutni dug države raste, mi smo zaduženiji kao država i živimo lošije. I samo jedna stvar za kraj. Ako je država 2016. imala 15 milijardi eura, a danas ima 30 milijardi eura, duplo više u svom proračunu. Ako oni zarađuju duplo više, možda građani žive duplo bolje. Bi li to bio fair odnos? Građani žive lošije. Hvala vam.